Nacrt odluke o komunalnom redu usvojen je na pretposljednjoj sjednici općinskog vijeća i još tada je kazano da isti potom ide u javnu raspravu. Ispoštovana je sva predviđena procedura o pripremi za javnu raspravu i o njenom terminu bilo je riječi u informativnim emisijama tokom cijele protekle sedmice. Također je upućen javni poziv u medijima, postavljen oglas na općinskoj oglasnoj ploči i poslan poziv svim mjesnim zajednicama i pravnim subjektima, a kompletan nacrt odluke objavljen je i na općinskom internet portalu. Sve ovo čini se nije bilo dovoljno jer najveći broj onih koji su se danas javili za riječ na javnoj raspravi o nacrtu odluke o komunalnom redu osnovnu primjedbu su imali na to da nisu znali za javnu raspravu i da nisu imali dovoljno vremena pripremiti se za nju. Gotovo sat vremena predlagači su se trudili objasniti prisutnima i šta je i o čemu je javna rasprava, jer su izlagači govorili o temama koje se ne tiču odluke o komunalnom redu. Međutim, bilo je nekoliko primjedba upravo da ljudi nisu dobili, da ne znaju uopšte o čemu se radi, faktički da su došli nespremni na javnu raspravu, što je meni totalno apsurdno. Moram naglasiti znači da sve što se dešava u općini Cazin i pored javnih rasprava, svega znači što općina održava bilo kakve edukacije i tako dalje, od seminara, ne znam ni ja, svašta nešto, pogotovo javnih rasprava. Znači to ide preko sredstava javnog informisanja, znači prvo smo poslali vama obavijest, vi to vrtite znači u svojim redovnim terminima. Da li to neko gleda ili ne, to sad nije naš problem, znači mi svoje odradimo. I ovo što sam naglasila, poslali smo znači svim mjesnim zajednicama materijal, tako da mi nije shvatljivo to. Znači, to je već do mjesnih zajednica i do njihovog organiziranja u što mi ne možemo da ulazimo. Mi smo svoje, ovo sad nije nikakvo prebacivanje krivice, ja samo govorim o proceduri, znači ono što je čija obaveza bila. I nema nikakvog smisla da odlazi na javnu raspravu nespreman. Konkretno navođenje praznika prilikom kojih će se ukrasiti javne površine, održavanje javne rasvjete po ulicama, nadležnosti u tretmanu divljih životinja koje se nađu u urbanom području, tek su neki od rijetkih konkretnih prijedloga vezanih za odluku o komunalnom redu. Ono što su predlagači pokušali istaknuti je da javna rasprava nije jedan sastanak, već procedura koja će trajati još cijelih 15 dana i da građani sa svojim prijedlozima i sugestijama mogu i dalje učestvovati u izradi konačnog nacrta odluke. To opet u konačnici nije nešto negativno i oni koji nisu upoznati na vrijeme imaće opet dovoljno vremena i svi ovi koji danas imaju neke primjedbe, prijedloge, sugestije, mišljenja i tako dalje, da dostave u pismenom obliku, znači općini, odnosno resornoj službi, koja će opet znači razmatrati to a ukoliko ima opravdanja, u skladu sa zakonom normalno da će to uzeti privat u obzir i u konačnici u takvoj formi će ići na općinsko vijeće dalje na usvajanje. Osnovni zaključak koji se nameće nakon današnje javne rasprave je da naši građani vlastito neznanje opravdavaju nepraćenjem lokalnih medija i informacija. Međutim, ukoliko neko ne prati ni radijski, ni televizijski program, ni internet portale, onda se nameće logično pitanje koliko je taj neko uopće zainteresiran za lokalnu zajednicu u kojoj živi. Svjesno negiranje lokalnih izvora informacija ne ide na štetu ovdašnjih medija, već upravo građana, a to se jasno pokazalo na današnjoj javnoj raspravi na kojoj je puno dragocjenog vremena utrošeno na diskusije i iznošenje stavova umjesto na konkretne prijedloge.